sami javljaju, sami su inicijatori da se pokrenu takva događanja i oni nas konkretno što mogu oni pokrenuti, što oni mogu pokrenuti, što mogu pokrenuti, što mogu pokrenuti, što mogu aktivno sudjeli na tome i sami su svjedoci da je to veliko ponašanje. Ono što je još bitno istaknuto što sa našim strukom da se stavljaju sve, da oni su sasvim da mogu komunicirati što putem telefona, što putem mila, tako da je ta komunikacija i povezanost između relacije pacijenta i liječnika kako biti. Hvala vam puno, evo želim vam ugodan dan i svakako hvala što ste došli podržati i svojom donacijom i dolaskom. Evo da vidite malo kako to sada izgleda, koji su to redovi. Dobro nam došli na Online Light TV Croatia. Kameru. Jel možete možda skinuti naočale, vam ide sunce? Kak je? Oni možda mogli malo smanjiti ovu muziku. Damire! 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 Ne čujem. Evo, idemo s muzikom. Ima samo malo pričice, ima širen. Evo, tako. Samo mi se predstavite ime i prezime. Kristina Čotar. Okay. Je li vam ovo bio prvi put da ste se išli pregledati i zašto? Malo bio mi je prvi kako ti išto zaista pregledati radi toga što prevenciji i povodom. Nažalost, imam prijateljice unazad par mjeseci. Dakle, čak i na europskom prosjeka. Kakav je bilo pregled, je li vas bilo strah prije? Pregled je bio super. Poznata sam bila sa svima, dobro sam proučila kako to ide. A sve je to nije bolan, nije neugodan. Osim koja je rađao. Tomislav Dulubić, hvala što ste došli podržati dan Narcisa. I evo nekoliko riječi. Evo, mi ćemo onda nastaviti preuzeti. Dakle, koliko je to trajalo, jer to brzo je prošlo, nije... U kraju 3-4, 5 maksimalno sekundi, svaka snimka ima 4 slike. Evo ga, evo ga. A rezultate dobivate doma, kakva su vam uputstva bila? Rezultate dobivam za 6 tjedana i to je to zapravo. Hvala vam lijepo. Evo, svi koji ste nas pratili uživo na Online Light TV Croatia, malo ste pratili kako to izgleda kad to rade neke javne televizije i kako to kad to mi radimo na našoj Online Light TV Croatia. Evo, malo je tih uvjeta, glazba, evo, ne može biti sve to kak spada, evo, malo ovi kompresori koji su čistili, zamolio sam ih da evo prestanu, jedino evo ta muzika još i odnosno trajanje manifestacije je malo omelo ovo, ali nas koji smo drugačiji od drugih, ništa ne može smesti. Idemo mi dalje našim poslom da vam predstavimo šta se sve tu događa. Danas je zaista, ja bih rekla, da jedan dan gdje mi vidimo svjetlju budućnost za sve onkološke pacijente. Ministarstvo zdravstva je sa vladom Republike Hrvatske donijelo u okviru nacionalnog plana otpornosti oporavka dva velika projekta namijenjena onkologiji, među kojima i nabavku radiološke opreme, uspostavljanje digitalne onkološke mreže. Dakle, ipak je ministarstvo i administracija prepoznalo važnost političke prioritizacije rata. Evo vidite kako to izgleda novinarski, milion pitanja, traje dugo. Mi to radimo drugačije od drugih. Evo malo kolektivnih slikica naših organizatora ovoga događanja. Ovdje je prilika, evo sad nas itjeraju samo malo, ne možete vjerovati, ovi drugi javni mediji. Ana! Ne mogu sekundu pričekati, ne vjerojatno. Da, znači biti. Glavni fokus u nacionalnom programu oporavka. Evo ga, još jedan put, to je taj red. Jedan put.
Pa dobro, Ljerka, gdje ste te ljepotice skupili? Ljerka! Pa gdje ste te ljepotice skupili ovdje, jeseti? Slušam, lijepo pozdrav. Da li ste vi možda brat od Sanje Zlatko? Ba jesam, kako ne znam. A kako onda mene ne znate? Ma kako ja ne bi vas znao sve vas, Goga. Ja, Doga, Goga, znamo se mi Goga, podavno, evo ga. Dakle, puno je tu prijatelja, prijateljica iz razno raznih priča, ali glavno je da smo se skupili oko... Na istom. Mjesto oko ovih krasnih žutih narcisa i ovime ćemo naš prilog za sada završiti. Lijep pozdrav na Live TV Croatia.